Slavonsko-brodska opća bolnica dr. Josip Benčević bit će jedna od 4 hrvatske bolnice koje će uskoro dobiti heliodrom, sletište za helikopter za hitne intervencije. I to zahvaljujući novcima iz Sjedinjenih Američkih Država. Pa dobro, ne znam ako je to potrebno bolnici, možda je, nemam pojma. Ako već možemo to financirati, bilo bi dobro da imamo. Da. Američka vlada će financirati? Pa onda odlično, zašto ne? Mislim da je to u redu i da to za potrebe grada dobro je za potrebe bolnice. Ovdje na ovoj zelenoj površini će se graditi sletište za helikopter, za potrebe bolnice. Što mislite o tome? Pa ja mislim da ne bi trebalo biti. Zašto? Pa to sam, bit će galama, gužva. Nećemo mi morati platiti ništa, američka vlada nam plaća taj projekt. Što mislite o tome? A onda... onda u redu. A s tim u vezi u upravi Brodske bolnice održani sastanak na vrhu. Državni tajnik Ministarstva zdravstva, ravnateljica Zavoda za hitnu medicinu, predstavnici američkog veleposlanstva u Hrvatskoj i ravnateljstvo bolnice usuglasili su se oko konačnog početka projekta. Da bi se pristupilo sad u finalnoj fazi, znači građevinskim projektnim zadacima i da bi taj heliodrom po nekim proračunima bio stavljen u funkciju negdje koncem 2020. godine ili možda čak i ranije. Projekt izgradnje heliodroma obuhvaća 4 bolničke ustanove u Hrvatskoj. KBC Osijek, Slavonsko-brodska bolnica, Karlovac i KB Dubrava. Dubrava ima heliodrom od prije, ali je on negdje 300 metara od zgrade bolnice. Uskoro će se odrediti i lokacija na kojoj će se graditi heliodrom u krugu Brodske opće bolnice. I sad ostaje na nama da još da se usuglasimo da li ćemo naći još nekih dodatnih financijskih sredstava da taj heliodrom, što bi mi želili u našoj bolnici, da se digne ili na krov zgrade ili da se na postojećoj lokaciji, a to je s lijeve strane ovdje u Novom Travnjaku, pored ove glavne zgrade kirurgije interne i jedinice intenzivnog liječenja, da ne bude na tlu. Lokacija na krovu je dakako skuplja varijanta. Na krovu ili da se tu radi još jedna ova zgrada gdje bi bio heliodrom povišen, tako da odmah je lakše ih tom helikopteru manevriranje i sletanje, nego ova varijanta da bude na tlu. Ali u svakom slučaju, bolnica je na velikom dobitku, jer je jedna od bolnica koja imaju heliodrom u svom bolničkom krugu, nije lociran daleko, nego je odmah neposredno, onako kako po pravilima struka se nalaže. Bolnica koja ima heliodrom u svome krugu automatski se svrstava u viši rang, posebno u međunarodnim okvirima bolničkih kapaciteta. Predviđen je heliodrom u ovoj bolnici koji omogućava i noćno slijetanje, znači to su i reflektori i način paljenja reflektora, način najave dolaska tog helikoptera. To povlači i odmah i investicije i drugačiju organizaciju i nekih drugih popratnih službi ovdje, tako da smo mi na velikom dobitku što smo među te 4 bolnice u Hrvatskoj. Nemjerljiva je uloga helikopterske hitne službe u zdravstvenoj skrbi, što se više puta potvrdilo u intervencijama u kriznim situacijama, a po čemu je upravo Slavonsko-brodska bolnica posebno prepoznata u hrvatskome zdravstvenom sustavu.